Dragi učenici, lijep pozdrav i dobrodošli u video lekcije iz hrvatskoga jezika. Danas ćemo se baviti uvodom u čitanje suvremene poezije. Nakon današnje ćete sata izražavati svoj literarni doživljaj teksta, objašnjavati u čemu uživate dok čitate dijelo, otkrijepiti primjerima svoje mišljenje i stavove, izdvajati pojedinosti koje su vas se dojmile i potaknule vas na razmišljanje, opisati intertekstualne poveznice među tekstovima i njihovim obilježjima na primjeru suvremene hrvatske poezije, analizirati književne tekstove s obzirom na društveni i kulturni kontekst, te analizirati povezanost tekstova prema obradi književne teme, uporabi književnih tehnika, zajedničkim motivima i predođbama za praćenje ove video lekcije pripremite bilježnicu olovku te računalo mobitel ili tablet s internetskom vezom za početak ćemo razmisliti i odgovoriti na pitanja o interpretaciji interpretacija je tumačenje značenja teksta što se u književnoj interpretaciji smije a što ne smije smijemo li se pitati što je autor htio reći nakon razmišljanja o interpretaciji, pročitajte pjesmu i slijedite smjernice. Ubili su ga ciglama, ubili su ga ciglama, crvenim ciglama, pod zidom, pod zidom, pod zidom. Žute mu kosti hlape u iglama, a bio je pitom i pitom. Jedan žuti i brkati, jedan crveni crknuti, jedan zelen i rogatko jelen u sjeni pljesnivog zida. Ubili su ga ciglama, crvenim ciglama, crvenu mrlju su prekrili priglama. I svega se izvuko samo repić. Otpuzo, pa se uvuko, uzid, uzid, uzi duzi. Nakon čitanja pjesme, iznesite svoj dojam o stanju lirskoga subjekta pokušajte objasniti zašto autor ne poštuje rečenične znakove i poigrava se granicama riječi i sloga možete li pretpostaviti tko je stradao u ovoj pjesmi svoje odgovore zapišite na papir a zatim zamolite školskoga kolegu ili kolegicu da pročita svoja rješenja jesu li vaše interpretacije iste Zašto? Sada pročitajte moguća rješenja i usporedite svoju interpretaciju. Lirski je subjekt možda u stanju panike i šoka. Svjedočio je zločinu i vidio je nečije ubojstvo. On zvuči kao da panično prepričava šokantan događaj, pritom gubeći niti vlastite priče i ponavljajući središnji događaj, ubili su ga ciglama, crvenim ciglama. Ne možemo sa sigurnošću reći zašto autor ne poštuje rečenične znakove i poigrava se granicama riječi i sloga. Slamnik je poznat kao poeta Ludens koji zagovara ludizam, odnosno pjesničku igru riječima. Moja je pretpostavka da nepoštivanje znakova i razbijanje granica sloga sugeriraju uznemiren ton tobožnjeg prepričavanja stresna događaja. Ako pjesmu pokušamo pročitati sljedeći njegove znakove, primjerice zareze, i to brzo hodajući ili možda trčeći, primijetit ćemo da su takve nelogične izmjene ritma očekivane kad onaj tko govori gubi dah. A lirski subjekt djeluje kao da pjeva u ili o nesvakidašnoj situaciji bježeći od nje. Spominjanje repića koji se uvukao u zid moglo bi nas navesti na ideju da je stradao gušter. Ali nemamo nikakvu potvrdu za to. Osim toga, opisi brkati i rogat ne nalikuju guštero. Naravno, i oni mogu biti samo ploda autorove mašte. Krvav zločin mogao se dogoditi bilo kome, kao i bijeg s mjesta zločina. Moja interpretacija nije ista kao kolegičina. To je sasvim očekivano, jer interpretacija nikad nije nepogrešiva jedna i jedina čak ni sam autor nije primarni i jedini vlasnik značenja pjesme. Postoji onoliko interpretacija pjesme koliko je njezinih čitatelja, odnosno čitanja. Time smo vjerojatno odgovorili i na pitanje s prvog slajda. Sada ćemo pročitati pjesmu iz daleka Krešimira Bagića, a potom slijediti smjernice. Iz daleka Gledam i ne vjerujem, sunce ulazi u sobu. Raduju se svjetiljka i zid, raduje se prozor. Napokon malo odmora, pomisli svjetiljka. Napokon malo topline, usklikne prozor. Zid šuti i grije se. Gledam i ne vjerujem. Sunce ulazi u sobu kao dobra vijest, kao blaga molitva, kao gost iz daleka. Sada možemo bilo kamo, sunce i ja. Kakvu situaciju prikazuje lirski subjekt? Iznenađuje li vas izbor teme? Što u lirskome subjektu izaziva čuđenje? Pokušajte usporediti sa Šimićevom pjesmom pjesnici kako se ponašaju predmeti u pjesmi iz daleka kojim ih stilskim sredstvima autor prikazuje objasnite figurativnost stihova kao dobra vijest kao blaga molitva kao gost izdaleka kako interpretirate simboliku sunca u pjesmi usporedite svoja zapažanja s jednom od mogućih učeničkih interpretacija Lirski subjekt prikazuje svakodnevnu situaciju, nimalo neobičan događaj, ulazak sunčevi zraka u prostoriju. Izbor me teme ne iznenađuje. Smatram da pjesnici dublje promatraju svakodnevicu. Njihov je doživlja svijeta često drugačiji i slikovitiji od na očigled realnog. Ulazak sunca u sobu u lirskom subjektu izaziva čuđenje. Sunce djeluje kao suptilan pokretač cijele okoline – Svjetiljke, zida, prozora, pa čak i lirskog subjekta. Za lirski subjekt sunce nije samo zvijezda koju povezujemo s danom. On u nečem običnom vidi nešto prelijepo i prevažno. Takav način gledanja izvrsno opisuju stihovi pjesme Pjesnici Antuna Branka Šimića. Pjesnici su čuđenje u svijetu. Oni idu zemljom i njihove oči, velike i njeme, rastu pored stvari. Predmeti u pjesmi, primjerice svjetiljka, zidi, prozor, ponašaju se kao da imaju ljudske osobine, personificirani su. Raduju se, razmišljaju i šute. U dijelu, napokon malo topline, usklikne prozor, uočavamo prozopopeju, progovaranje neživoga. Stihovi kao dobra vijest, kao blaga molitva, kao gost iz daleka, gradacijom i poredbama prikazuju moć sunca u očima lirskoga subjekta. Trostruko ponavljanje, odnosno trikolon, na početku stihova, koje možemo tretirati kao anaforu, doprinosi ritmičnosti. Sunce u pjesmi doživljavam kao simbol pronalaska ljepote u običnome, simbol topline, života, nade i veselja. Slijedi pjesma pjesnikinja u nastajanju Sare Kopecki Bajić. Pročitajte pjesmu, a zatim slijedite smjernice. Pjesnikinja u nastajanju Ti si pjesnikinja u nastajanju, ali nikako da nastaneš. Porežeš se na tuđa pera, pa krvariš origami. Ti si pjesnikinja u nastajanju nikako da pogodiš nijansu crne, naučiš papir jesti, a ne samo disati. Ti si pjesnikinja u nastajanju. Još samo kad bi netko čitao te tvoje pjesme. Jesi li već uvižbala govor? Ti si pjesnikinja u nastajanju, makar nikad ne nastala. Jesi li već napisala epitaf? Ti si pjesnikinja u nastajanju ti si pjesnikinja u nestajanju kojem se licu obraća lirski subjekt kako to utječe na vaše čitanje pjesme pronađite elemente autoreferencijalnosti u pjesmi što je po riječima lirskoga subjekta uvjet da pjesnik postane pjesnikom Usporedi taj motiv u pjesni Pjesnikinja u nastajanju i pjesmi mrtvog pjesnika Dobriše Cesarića. Kakva pitanja postavlja lirski subjekt? Koja je njihova funkcija? Kako pjesnikinja na formalnoj razini zaokružuje pjesmu? I na kraju, u kakvu odnosu stoje ključne glagolske imenice nastajanje i nestajanje? Možete opet usporediti svoja zapažanja s interpretacijom jednog od vaših kolega. Lirski se subjekt obraća drugome licu. Ti si pjesnikinja u nastajanju. Ako pjesmu interpretiramo kao obraćanje subjekta nekoj drugoj pjesnikinji u nastajanju, svi bismo mogli iščitati sebe u tome ti, koje je vrlo sugestivno. Autoreferencijalnost, odnosno upućivanje na vlastitu situaciju ili subjekt, još je jedan od mogućih načina interpretiranja pjesme. Takvo bi čitanje pokušavalo izjednačiti autoricu i njezin ženski lički subjekt koji muče pitanja vlastita bivanja pjesnikinjo. Uvjet je nastajanja pjesnikom da netko čita tvoje pjesme. Taj se motiv pojavljuje i kod Cesarića u pjesmi Mrtvog pjesnika jer knjiga ta što držiš je u ruci, samo je dio mene koji spava. Lirski subjekt postavlja retorička pitanja. Jesi li već uvježbala govor i jesi li već napisala epitaf, upotrebljavajući zagradu kao stilem, sugestiju, govorenje ispod glasa koje vrši pritisak na pjesnikinju. Pitanja ostaju neodgovorena. Pjesnikinja zaokružuje pjesmu ponavljanjem stiha Ti si pjesnikinja u nastajanju, no potpuna figura kiklosa, odnosno zaokruživanja cijeline ponavljanjem na početku i kraju, izostaje zbog značajnskog obrata u posljednjem stihu. Glagolske imenice nastajanje i nestajanje stoje u odnosu antiteze, odnosno opreke. Paradoksalno, pjesnikinja svojim nastajanjem istovremeno nestaje. Na sljedećim je dvama slajdovima tekst pjesme svena Adama Evina umjesto bilješke opisu. Pročitajte pjesmu a zatim slijedite smjernice. Umjesto bilješke o pisu. Ovaj je pjesnik vrlo čudan i napor je uzaludan. Obasjaš li ga, on se skrije u sjenu svoje poezije. I duša će mu biti mirna. Bude li sjena neprozirna, uz onu staru, slatku sumnju, hoće li moći stati u nju? O duša će mu biti bolna, bude li sjena nedovoljna, kaže li ugriz, da nije zlatnik, da nije pjesnik, nego patnik. Je li mogao biti bolji, čin je pisanja neumoljiv? Ma kako duša napačena za malom pjesmom? mala sjena. I odriču se svoga ega, on slijedi princip Heisenberga. Neodređenost, elektron, ili poezija, ili on. Netko konačno reći mora, čitajte pjesmu, ne autora. Pa kličem, dok u sjenu padam, nek živi pjesma, ne Sven Adam. O kome pjeva lirski subjekt ove pjesme? Kako se u pjesmi ostvaruje ritmičnost i zaokruženost? Kakav je odnos pjesnika i poezije? Kakav je vaš stav o takvu odnosu snaga? Na kojega se pjesnika Sven Adam Evin možda referirao stihom da nije pjesnik nego patnik? Kako nazivamo međusobno povezivanje tekstova? koje nepjesničke sfere života pjesnik spominje u svome tekstu. Kojom biste riječju opisali pjesnika koji pokazuje da je obrazovan i načitan? Objasnite svoj stav o zapovjedi Čitajte pjesmu, ne autora. Služite li se biografijom pisa pri interpretaciji pjesme? Do koji problema u interpretaciji može dovesti takav način čitanja? Usporedite svoja zapažanja s jednom od mogućih interpretacija. Lirski subjekt pjeva o pjesniku. Ritmičnost i zaokruženost ostvaruje se četverostisima i pravilnom izmjenom parnih rima. Pjesnik se skriva u sjeni svoje poezije. Takav odnos možemo smatrati čudnim, jer ljudi često zapamte samo pjesnika, ali ne i njegovu poeziju. Međutim, Smatram da bi poezija trebala biti ono što proslavlja pjesnika, a ne obratno. Mislim da je dijelo važnije od lika. Sven Adam Evin možda se referirao na Ujevićevu kolajnu u svojim stihovima da nije pjesnik nego patnik, jer Ujević ističe nisam li pjesnik, ja sam barem patnik. Pjesnik spominje fizičara i Nobelovca Heisenberga i gibanje elektrona. Obrazovana pjesnika kroz čije pjesme ulazimo i u druge intelektualne sfere čovjekova života mogli bismo nazvati eruditom. Sugestija Svena Adama Evina, čitajte pjesmu, ne autora, slaže se s mojim viđanjem književnosti. Iščitavanje biografije pisa prije čitanja dijela moglo bi nas dovesti u zamku upisivanja značenja kojih u pjesmi nema. Biografija je korisna, ali ne bi smjela utjecati na interpretaciju. Kod Svena Adama Evina u prednosti smo jer nitko ne zna tko je autor. Potom usporedite pročitane pjesme prema zadanim smjernicama. Pokušajte izdvojiti najvažnije odlike pjesama četiriju suvremenih pjesnika. Uočite zajedničke odlike. Zatim izradite Venov diagram dodirnih točaka njihovih pjesama na sadržajnoj ili stilskoj razini. Nakon Venova diagrama procijenite svoju usporedbu pjesama. Za svaku navedenu odliku upišite znak plus ili minus, a odlike su tematska raznolikost, pozicija pjesnika u svijetu, angažiran lirski subjekt, autoreferencijalnost, propitivanje i preispitivanje svakodnevice, ludizam odnosno jezične igre, prevla slobodna stiha, ritmičnost, bogata figurativnost, očuđenje i široke mogućnosti interpretacija. Na samome kraju izaberite jedan od zadataka o intertekstualnim vezama. Usporedite odnos Bagićeva lirskog subjekta prema suncu i pupačićeva lipskog subjekta prema moru u pjesmi more usporedite slamnikov i mihalićev odnos prema nepravdi i zločinu na temelju pjesama ubili su ga ciglama i majstore ugasi svijeću prikažite odnos prema pjesniku kroz usporedbu pjesme sare Kopecki bajić pjesnikinja u nastajanju dobriše cesarića i pjesme mrtvog pjesnika i pjesme monike herceg Pjesnikinja definicija. Napišite sastav o temi Pjesnici su čuđenje u svijetu uz osvrt na očuđenje koje Krešimir Bagić i Sven Adam Evin proizvode u svojim pjesmama. Dragi učenici, nadam se da vam je lekcija uvodu čitanje suvremene poezije bila korisna i poticajna. Do sljedećeg susreta, srdačan pozdrav!